Hrvatsko selo Doljan je od noćas ponovo slobodno. Širokobriješke bojne, poskok, zatim Kažnjenička i Treća, munjevito izvedenom akcijom natjerali su muslimanske snage u bijeg, glavom bez obzira kako se to kaže. U Doljanima je nažalost zauvijek ostalo, koliko se do sada zna, 34 Hrvata, mahom civila, koje su Izetbegovićevi zločinci izmasakrirali. U samom selu Doljanima nađeno je danas 6 ubijenih civila, ali pouzdano se zna da u selu Stupari, koje se upravo čisti od muslimanskih snaga, ima još ubijenih staraca, o čemu svjedoči i mjesni župnik crkve u Doljanima. Stari bolesni Martin, Pava, nekad svirala u crkvi starija cura, jedna stara baka, Ruža, Čolička, muž ide sa 2 štapa, kuka kraj nje. To znamo sigurno da sa šta ćemo još naći, ne znam. Svi ubijeni preveženi su u Tomislavgrad, gdje u nazočnosti i Međunarodnog crvenog križa i evropskih promatrača medicinske ekipe vrše popise neviđenih mučenja. U Doljanima jutros evo branitelji uzimaju predah nakon silovitih borbi. Došlo dosta ljudi iz Njemačke da se raspitaju za svoje. Nažalost, više od 200 civila Izetbegovićeva vojska je odvela u zatočeništvo prema Jablanici. 6 ih je nestalo. Iz naše obitelji? Da. 2 sestre, 2 tetke i jedna starija baba. U cestu se vidi kako je bezglavo bježala muslimanska vojska, nemajući kada ni odijela uzeti, a već su i rovove iskopali, misleći da će ovdje ostati vječno. Ovo je dalinski šem koji su ostavili, nisu ga imali kad staviti ni na glavu kad su bježali. Svuda razbacane konzerve od humanitarne pomoći. Jasno je zašto Izetbegoviću i dalje treba pomoć svijeta u hrani da bi ratovao. Evo, hrvatska zastava ponovo se vijori u hrvatskim Doljanima na katoličkoj crkvi, koji su također prije nekoliko dana muslimanske postrojbe bile zauzele i naravno po svom običaju temeljito opljačkale. A onaj dim tamo na brdu što se vidi, to je brdo Prisvir, jedna strateški značajna kota preko koje se još vode borbe. Vojnici svi u bolu za izgubljenim pučanstvom, ali odlučni da nastave dalje, pa na pitanje što sada odgovaraju kratko. Ostava preko Orlanca. Postrojbe HVA su u snažnom kontraudaru vratile noćas i danas i sve izgubljene položaje oko i u Gornje Vakufu, zauzevši neke nove. Crte obrane su u potpunosti učvršćene, priopćavaju iz glavnog stožera. Za izuzetnu hrabrost i odlučnost u oslobađanju Doljana, predstojnik odjela obrane Bruno Stojić pohvalio je brigadu Mario Hrkač Čikota iz Širokog i Kažnjeničku bojnu također iz Širokog. Brigada Stjepan Radić iz Dubuškog i satnija Srećka Nikića iz Gruda pohvaljena je za uspješnu obranu Gornjeg Vakufa i okolnih sela. Inače, jedan dio izvučenog pučanstva iz Gornjeg Vakufa danas se vraća u svoja sela, jer postrojbe HVA čvrsto drže kote, Crni Vrh, Zgone i od danas i kotu Pomen.